Ovo je zaista šokantna odluka da neko čije djelovanje je za posljedice imalo nebrojene mrtve je oslobođen svake krivnje. Moram reći da, budući da nisam tako detaljno pratila cijeli tijek suđenja, ja sam apsolutno šokirana i iznenađena. Nisam očekivala oslobađajuću presudu za nekoga koji je baš bio primjer dokaza da govor mržnje proizvodi smrt. Da to nije samo neka neugodna pojava, nego da za posljedicu direktno ima uništene ljudske živote, dakle ljudske žrtve i uništavanje. Radi se također o osobi koja je organizirala dobrovoljačke postrojbe koje su išle u rat u Hrvatsku i u Bosnu i Hercegovinu i tamo ubijale i uništavale. I da je takva osoba oslobođena svake krivnje i svake odgovornosti za ta svoja djela, po interpretaciji čini se više na temelju nekih tehničkih formalnosti, je prilično, ja bih rekla, diskreditirajuće za taj tribunal, iako naravno svakome uvijek mora biti jasno da takva tijela nužno uvijek vode računa i o nekim političkim momentima i političkim ravnotežama, ali Vojislav Šešelj nije bilo ko. Dakle, to je jedan od najistaknutijih vinovnika zločina u tom ratu i činjenica da je očito zbog neke držanje političkih ravnoteža oslobođen je, ja bih rekla, udarac tom tribunalu u prvom redu. Ne bih rekla da je udarac nama ili žrtvama, jer ono što se dogodilo, se dogodilo. Mi znamo, oni znaju i znamo da je Šešelj zato u onim situacijama u kojima je, zato kriv i zato odgovoran. I u, nadam se, više nikad ponovljenim situacijama, ali kad bi se ponovile bilo gdje na svijetu takve situacije, da takvi Šešelji su oni koji će sijati ili bi sijali smrt. Bez obzira što o tome iz različitih razloga i o dokazivanju toga u slučaju Šešelj misli tribunal.